Dobar dan, zovem se Ljiljana Baginac, imam 48 godina i već duže vrijeme imam problema sa zubima. Problem je bio moj strah od stomatologa. Po preporuci kolegice čula sam za polikliniku Arena i odlučila sam se da imam lijep osmijeh. Pacijentica Ljiljana odlučila je riješiti svoj problem nedostatka zuba koji traje već dulji niz godina. To je jako smetalo, pa je konačno došao red i na taj zahvat. Odlučili smo se za jedan kombinirano fiksno-protetski rad koji se sastoji od fiksnog i mobilnog dijela. Dakle, nedostatak zubi nadomjestit ćemo jednom lijepom protezom koju će ona ugodno nositi i s kojom će moći lijepo žvakati i u konačnici lijepo se smijati. Zahvaljujem se stručnom timu Poliklinike Arena što su mi sve ovo vrijeme bili jedna velika podrška i pružili mi samopouzdanje. Ja mislim da su riječi suvišne i da je dovoljan samo jedan moj veliki osmijeh. Kod gospođe Ljiljane uspješno smo završili opsežan protetski stomatološki zahvat. Mi smo jako zadovoljni rezultatom, a vjerujem i gospođe Ljiljane.